ko jun mjesec, jun mjesec kada pada, sada dolazi nam utorak, je li, bližavanje, je li, hidžretskog mjeseca, prvi Muharrem. I kada se posjećamo na neizmjernu žrtvu koju je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa svojim ashabima dao, kako bi oformili džemat, kako bi oformili zajednicu, evo i mi ovdje ponovo se uzdižemo. Uzdižemo se i opet da se formiramo, i opet da se konsultujemo, i opet da se poredimo, poredamo sa ovom. U to ime pozivam predsjednika Medžlisa islamske, ne, ništa. Onda ćemo nastaviti sa učenjem. Hvala. Je baš kakav tamo. Bio sam prošle godine tamo.